ovotjednoj Kulturami donosimo. U galeriji Kranjčar otvorena je nesvakidašnja izložba Nine Đurđević koja je dijelom projekta nazvanog Odlučna. U pitanju je portretiranje osoba koje su preživjele pokušaj samoubojstva, a danas su dovoljno hrabre o svom iskustvu progovoriti i javno. U općini Bistra održano je javno predstavljanje jer je umijeće izrade bistranskog tradicijskog nakita upisano na listu zaštićenih kulturnih dobara Republike Hrvatske. Cijeli projekt zaštite trajao je 2 godine, a na području Bistre djeluje 30 žena koje su osposobljene za umijeće izrade ovog nakita. U sklopu Zagrebačke Medike u galeriji Siva otvorena je izložba Garnitura pokreta mladog Marka Dajaka. Zanimljiva je to priča koja spaja 2 autorove strasti, grafite i vlakove, ali i svojevrsna posveta grafiterima koji ne profitiraju od svoje umjetnosti. U galeriji Kranjčar u Zagrebu otvorena je multimedijalna izložba Nine Đurđević Odlučna. Završni je to dio procesa unutar projekta koji tematizira suicid. Koncept je bio portretiranje osoba koje su pokušale oduzeti sebi život na mjestima na kojima se to dogodilo i u otprilike isto doba dana, a da fotografiranju prethodi razgovor o njihovu iskustvu. Uz 9 portreta izložena su i 2 autoričina autoportreta, snimljena na mjestima samoubojstava njezina oca i brata. No posjetitelji imaju priliku vidjeti i 300-tinjak fotografija koje umjetnica naziva odlučnim razglednicama, ali i čuti snimke razgovora s protagonistima. Ogroman interes javnosti već nakon najave izložbe, kao i unaprijed pozitivne reakcije na društvenim mrežama, možda su naznaka nekog novog vremena u kojem suicid neće biti toliki tabu. Ogromna odgovornost. To bi bilo lijepo. Ako je ovo korak ka tome, bila bi iznimno zahvalna za to. Ne mogu to pretpostaviti. Mislim da je u svakom slučaju super da se počelo pričati o tome i meni su znači ja nisam ništa očekivala. Reakcije na društvenim mrežama su zaista fantastične i srce mi je toplo zbog toga. Baš mi je drago da su ljudi shvatili ono što sam zapravo željela reći. Jer apsolutno nisam željela eksploatirati temu, nego doslovno otvoriti na nekakav dostojanstven način dijalog o i samo jednom od problema suvremenog društva. Mislim da je generalni problem što se ne priča o bilo kojoj temi. Da li pričamo o nasilju, o ovisnostima, o svim teškim temama, ne volimo razgovarati, tako je samoubojstvo jedno od njih. Portreti protagonista su lagani i vedri, jer u startu teškoj temi nije potreban dodatni teret, već upravo suprotno, malo rasterećenja. A zato su tu i odlučne razglednice koje pružaju uvid u jedan oblik svakodnevice, raznovrsnost i ljepotu života. Autorica je kroz priče protagonista došla i do spoznaje da se većina ljudi koja srećom preživi nije niti željela nužno ubiti, nego se uglavnom nađu u beznađu i žele nešto promijeniti, ali ne znaju kako. Nas je zanimalo kako je uopće pronašla portretirane osobe, te uspjela sa svakom uspostaviti jedinstven odnos i međusobno povjerenje potrebno da se pristanu na ovaj način javno otvoriti. Mi ljudi smo sastavljeni od tolike palete osjećaja da je potpuno suludo pomisliti da smo jedini u tome, tako da svatko ima nešto svoje. Do protagonista sam došla usmenim putem i hrpom neugodnih situacija kad bi se našla u nekom novom društvu. Znači, počela sam ispitivati prijatelje da možda znaju nekog tko je pokušao samoubojstvo i tko je otvoren. Onda sam njih molila da pitaju neke svoje prijatelje, a mislim da je ključna stvar u tome što nosim svoje neko iskustvo. Mislim da je to pomoglo i njima da vide, zapravo, da bolje osjeti što radim i zašto to radim. Imala sam producenticu koja je pokušala preko službenih kanala, ali to je jedan zatvoren sustav. Tako da mi se čini da je ovaj usmeni segment bio puno produktivniji i iskreniji i otvoreniji na kraju krajeva. A još jedna stvar, što nisam ja tražila od njih ništa manje od onog što sam ja dala, a to je, ja mislim, jako važno. Nakon svakog razgovora i portretiranja, autorica je pisala i kratki tekst o svom dojmu nakon susreta i druženja s portretiranom osobom. Ti tekstovi su također vrlo važan dio izložbe, no nisu pridruženi fotografijama, jer svakim tekstom ona ipak pripovijeda uvijek vlastitu priču. Odlučna je 4-godišnji projekt koji govori o mnogim stvarima i mnogim ljudima, no najviše o Nini i njezinim životnim iskustvima. 4 godine, recimo da je 4 godine u igri, s tim da
za neke 2 godine samo razmišljala kako ću to predstaviti, jer je sad tu bilo raznih ideja. Mislim, to su lagani, to su procesi. Dakle, razmišljaš pa važiš, gledaš kaj bi mogu napraviti. A nekakva realizacija, recimo da je trajala 2 godine, s tim da nije bila u kontinuitetu. Bilo bi super da sam si mogla priuštiti onak nekoliko mjeseci fokusiranog rada na tome, ali kako život ide i treba raditi u međuvremenu, tako da se to malo oduži. Mislim, 2 godine. I bilo je, dosta je sporo tekao sam pronalazak protagonista. Da. Ovi su moji, ja sam jako ponosna na njih i strahovito su hrabri. Da, neke znam. Da. Pa mislim, to su sve ljudi iz naše okoline, o tom se i radi. Mislim, ovo je moja šira okolina. Da. Ovu nesvakidašnju izložbu, koja uključuje i aktivno sudjelovanje stručnjaka na okruglom stolu, možete posjetiti sve do 10. travnja. Ja imam na sebe bistranski kraluš i pas okol pasa. Imam u svoje privatne zbirke i kravatu i mašlin i pune kraluša. I sam moja deca imam 2 unuke, kćer i snahu, svi izrađuju nakit, svi znaju i ponosan sam na to. U općini Bistra održano je javno predstavljanje jer je umijeće izrade bistranskog tradicijskog nakita upisano na listu zaštićenih kulturnih dobara Republike Hrvatske. Time je općina Bistra u svojoj dugoj povijesti dobila potvrdu i postala ponosni vlasnik zaštićenog kulturnog dobra na području Republike Hrvatske i prvog nematerijalnog kulturnog dobra na području općine. 800 godina smo proslavili, sad bude još malo pa i 810 godina je prošlo naše Bistre, prvog pisanog traga. Bistra ima svoju povijest, svoju kulturu. A nažalost, evo, nije do sad, a možda nisu bile ni takve vremena, nismo imali nekakav svoj zaštitni znak. Cijeli proces zaštite bistranskog kraluša trajao je 2 godine, a danas na području Bistre djeluje 30 žena koje su osposobljene za umijeće izrade bistranskog tradicijskog nakita. Rješenje je ovdje. Izuzetno sam ponosna, kao i svi mi ovdje, budući da taj put je bio dosta dugačak. 2 godine smo mi sami istraživali, pripremali dokumentaciju, prikupljali fotografije, razgovarali sa ženama. Nakon toga, nakon predaje, dakle, naše prijavnice, 3 godine se još čekalo, dakle, da povjerenstvo Ministarstvo kulture. Mladenka ima na glavi, što je najvažnije, ima bistransku vjenčanu krunu, koja se sastoji od puno dijelova, a pokušat ću vam ih redom nabrojiti. To je biser partica, pa su 2 pušleka cvijeća, pa je kopiček, pa je prednji stražnji vijenac i prvezači. To su sastavni dijelovi škrinja i svak se posebno nanosi na glavu. Dakle, nosi se isključivo samo na vjenčanju. Inače ima bistransku nošnju, ima kraluš isto tak, sva je zrihtana, sva je lijepa. Što je tradicijski nakit kraluš, objasnila je predsjednica udruge Eko muzej Bistra. Nematerijalno kulturno dobro naziva umijeće izrade bistranskog tradicijskog nakita uključuje izradu ženske ogrlice kraluša, muške kravate kravatlina, ženskog ukrasnog pojasa pasa i ukrasne iglice u obliku leptir mašne, koje se često ovdje naziva i mašlin. Tehnika izrade nakita sastoji se od ručnog nizanja raznobojnih zrnaca na isprepletene niti od konjske strune. Nakit je sastavni dio bistranske nošnje. Bistranska nošnja nosila se u naseljima Podgorja Medvednice, koja je pripadala istoj fari i dijelila istu tradiciju dugi niz godina. Danas su to naselja u sastavu općine Bistra. Bukovje Bistransko, Donja Bistra, Gornja Bistra, Novaki Bistranski, Oborovo Bistransko, Poljanica Bistranska, te naselja Ivanec i Jeblanovec. Za jedan kraluš potrebno je i do 100 sati izrade. Upravo je strpljenje jedna od vrlina koju stariji naraštaji mogu prenijeti na one mlađe. Vrlo interesantno, mene izrada kraluša odmara. Ako sam tužna, ako sam nervozna, ako imam bilo kakav problem, vi se toliko morate koncentrirati da ne stignete misliti ni na tugu, ni na nervozu, ni na onoga ko vas je naljutio, jednostavno radite. Mlađi naraštaj, okupljeni u kulturno-umjetničkim društvima, naučili su izrađivati kraluš, te ga ponosno nose na nastupima.
Evo ja sa ponosom mogu reći da Kut Bistra danas ima u vlasništvu 30 kraluša koje su sve izradile naše članice. I gotovo svaka članica Kuda, znači sve djevojke i žene, znaju izraditi kraluš. Dio su izradile za Kut, a velika većina ih ima i u svojoj privatnoj kolekciji. Nakon zaštite i upisa na listu zaštićenih kulturnih dobara, općina Bistra će u suradnji s mnogim dionicima raditi na promociji tradicijskog nakita, poput Kuda Bistra i Jablanovec, Ekomuzeja Bistra, kao i udruga žena Jablanovečice. Mi smo znali da je to jako vrijedno, ali evo ova potvrda s ruke zapravo je jedna točka na i. Kut će i dalje raditi na očuvanju kulturne baštine našega kraja i truditi se da se ne zaborave ovakve vještine, naši običaji, pjesme i plesovi. Upis kraluša na listu zaštićenih kulturnih dobara predstavlja jedan novi vid u jačanju turizma, kulture, tradicije i baštine ovog kraja. Nama je veliko zadovoljstvo i u ministarstvu da vam možemo čestitati na ovom upisu umijeća izrade tradicijskog nakita s područja Bistre. Mislim da je to jako bitno i za budući razvoj same općine, jer uz sve ono što imate i od nepokretne baštine, dakle od još uvijek starih drvenih tradicijskih građevina, pa i preko pokretne baštine, dakle različitih starinskih predmeta i zbirki, ipak ovaj jedan dio koji je još uvijek živući, dakle koje gospođe, kao što je i načelnik rekao, još uvijek prenose kao jedan dio svojeg znanja kojeg su stekle od svojih baka i mama, može doprinijeti jako i budućem tom razvoju. Kada nam epidemiološka situacija to dopusti, svakako posjetite jednu od radionica na kojoj će promotori umijeća izrade kraluša poticati mlade naraštaje da ne zaborave kako se izrađuje kraluš, kravatlin, pas i mašlin. U galeriji Siva u sklopu Zagrebačke Medike, omiljenog okupljališta mnogih kreativaca, umjetnika i pripadnika nezavisne scene, otvorena je izložba Garnitura pokreta. Prva samostalna izložba mladog Marka Dajaka, magistriranog nastavnika likovne kulture i likovne umjetnosti. S obzirom da je godinama pratio i dokumentirao subkulturnu scenu koja oslikava vlakove, od procesa nastanka grafita, Noću u tajnosti, do gotovih radova na ovim pokretnim izložbenim panelima danju, zanimalo nas je što od njegova cjelokupnog istraživanja, iskustva i umjetničkog izričaja posjetitelji imaju priliku vidjeti. Dijeleći u biti atmosfere oko vlakova i kolodvora i sve što biti grafitere kao jednu subkulturnu skupinu veže u njihovom životu, jel? A ja kao jedan gledatelj sa strane te cijele scene u biti sam pokušao dočarati taj svijet koji oni žive i proživljavaju otprilike. Grafika i primijenjena grafika autoru su glavna područja interesa i rada, no amaterski se bavi i analognom fotografijom, a povremeno i scenografijom i ilustracijom. U biti ima svega od instalacija do nekih do fotografija, ali primarno su grafike kao tehnika, to je takva tinta, je ovo što vidimo. Od napuštenog prozora putničkog vlaka s fotografijama grafitera napravio je light boxove, tako da posjetitelji imaju osjećaj da su unutar vlaka i da gledaju umjetničku akciju, odnosno kao da sudjeluju i sami u njoj. Željeznički kolodvori, stanice i mjesta uz prugu su najtranzitnija gradska mjesta, polazišne i odredišne točke svih nas. No osim što spajaju gradove i ljude, dolaze popet nestaju, zanimalo nas je otkud tolika fascinacija vlakovima. Ne znam odakle fascinacija, iskreno, ali smo uvijek bili zabavni kao prvo prijevozno sredstvo, a onda kao drugo možda se najviše zaljubio u njih putem grafita, jer mislim crtanje grafita na vlakovima je najdirektnije. Kada imaš grafit na vlaku ili bilo kakav rad koji putuje iz grada u grad, svi ga vide. Ne postoji bolja izlagačka praksa od crtanja po vlaku. A i nekako dobro izgleda na tom metalu. Jel? Tako da, eto, od tud fascinacija. Izložba i fotobook su posveta grafiterima, a autorova želja je da svojim radovima potakne ljude da primjećuju svijet oko sebe. Da obrate pažnju što se sve zanimljivo može vidjeti u njihovom neposrednom okruženju, odnosno da ponesu sa sobom ideju kako je cijeli svemir u našem vidokrugu.
U nastavku donosimo. Art Room Centra za mlade Bunker donosi dugo iščekivanu izložbu Tisje Kljaković-Brajić, Oni. Jedinstvena je to, a univerzalna priča o odnosu dvaju ljudskih bića. Oni su svatko od nas sa svim svojim sitnim manama, smiješni, a opet dirljivi. 20. ožujka obilježen je Međunarodni dan kazališta za djecu i mlade, a dan kasnije i Svjetski dan lutkarstva. Hrvatsku poruku ove godine napisala je kazališna redateljica Lea Anastazija Fleger, a pročitat će je Nika, Jelena i Rafael iz dramskog studija Max Teatra u Zaprešiću. U Art Roomu Centra za mlade Bunker u Samoboru otvorena je dugo iščekivana izložba Oni, Tisje Kljaković-Brajić. Predstavljeni su njeni prepoznatljivi, iskreni, šarmantni, duhoviti crteži intimnih trenutaka iz svakodnevnog života jednog ljubavnog para s kojim se tako lako poistovjetiti. Njezini radovi su jako živi, jako svakodnevni i svi se pronalazimo. Imate doza humora koji svima danas nama treba i nadam se da će i posjetitelji doći u galeriju. Kao što čujem sad od zvanja smijeh, svako malo neko se pronađe u tim malim scenama iz svakodnevnog života. Tisijeni crteži nižu se poput stripa, ali bez velikih heroja, jer oni su sasvim obični ljudi, kao i njihovi rituali, navike. Igrokaz dvaju protagonista je karikaturalan zbog svima znanog konteksta, a autorica neposrednost ostvaruje crtačkom i verbalnom jednostavnošću. Ona je inače akademska slikarica, diplomirala je u klasi mog najboljeg, nažalost pokojnog, prijatelja Gorkoga Žuvele. Prema tome ona zna kako treba, ali ona je svela to na jednu jednostavnu, na svoju mjeru i vidite, njeni crteži i njene bilješke datiraju od njenog rođenja do danas. Naime, ona je prije više godina objavila knjigu, isto vrlo uspješnu, možda za nijansu manje popularnu od ovih crteža Oni, pod nazivom U malu juša đava. To je bilo zato jer su je dali na klavir, a kao i danas, vrlo je brbljava, duhovita i svašta je govorila časno sestri od klavira i ona je rekla U malu juša đava. I to je naslov te knjige, na koricama je časna sestra, klavir i tako dalje. Naoko jednostavne karikature prikazuju sve one situacije nastale iz muke, koje zapravo pršte ljubavlju. Oni su svatko od nas, sa svim svojim manama i sitnim navikama, smiješni, a opet dirljivi. Jednostavnim crtežima i kratkim rečenicama autorica doseže savršenstvo, ogoljuje se, ali i svakoga od nas, pogađajući srž međuljudskih odnosa. Preko ovog dijalektalnog govora i preko dijalektalnog ambijenta svi je razumiju, jer to su male stvari za stolom, oko stola, na televizoru i tako, uz televizor, komentari o Hajduku, o tržnici, u Splitu se tržnica zove Pazar i tako dalje. Poslije spomenute knjige U malu juša đava, Tisja je objavila knjigu nedavno, knjigu Oni. Ta knjiga je doživjela veliki uspjeh. Mislim da je u onim anketama druga po prodavanosti prošle godine uz jednog književnika, ona je druga, ali to su samo crteži. Međutim, rasprodaje se i doživala je i popularnost i uspjeh i tako dalje. Preko 7000 prodanih primjeraka knjige Oni priskrbilo je ovim karikaturama i status bestsellera. Knjige Oni i U malu juša đava moći ćete nabaviti ako posjetite izložbu u Bunkeru. Naslovi su to kojima se ne preskaču stranice. Jednostavno morate zastati i od srca se nasmijati. To su sve isti slični formati i svi imaju taj crno-bijeli većinom tuš i to. Tako, to nije retrospektiva u kojemu ide kronološki prve slike, kasnije slike, pa smo se mi odlučili grupirati. Sučelice ulazu su ove slike koje su izrazitije zato što imaju boju. Imaju boju, na jednoj strani je u kući, na drugoj strani su oni, muž i žena, izvan kuće i tako dalje. Tako da mislim,
kolegica Nikolina se lijepo dosjetila i stavila je podlogu da ne bude na golom zidu, jer onda se ta bjelina poništava i mislim to, ta siva, blago siva podloga odlično ističe taj crno-bijeli crtež. Jedinstvena je to, a univerzalna priča o odnosu dvaju ljudskih bića. Radova je strahovito mnogo i trebalo je izvjesno vrijeme da se napravi selekcija. A 50-ak izloženih radova, odnosno najbolje od najboljih, možete pogledati sve do 23. svibnja. Diljem svijeta 20. ožujka obilježava se Međunarodni dan kazališta za djecu i mlade, ustanovljen od Svjetske kazališne organizacije ASITEJ. Tim povodom posjetili smo dramski studio Max Teatra iz Zaprešića da provjerimo što su za svoje sugrađane i sve ljubitelje teatra pripremili njihovi mali veliki glumci. Svake godine smo ovaj Svjetski dan kazališta za djecu i mlade upriličili s nekom premijerom, s nekom predstavom. Ove godine zbog ove cijele situacije pandemijske nismo bili u mogućnosti, dakle još uvijek ne smijemo igrati predstave sa djecom, mladima i amaterima. U tu svrhu mi smo se pripremili na način da smo napravili radio igru Snježnu kraljicu sa našom grupom djece koje su trebali imati premijeru i danas smo pustili, znači, na YouTube-u slobodno da svi poslušaju našu radio igru koju smo eto priredili danas za Svjetski dan kazališta za djecu i mlade. U Max teatru su kontinuirano vrlo aktivni, smatraju to svojom dužnošću. Kazališne dvorane su silom prilika i dalje poluprazne, ali kazališna umjetnost u životima djece i mladih će uvijek biti iznimno važna. Volimo raditi s mladima, to nam je velika čast, ljubav i smatramo da radimo jedan jako vrijedan posao za našu lokalnu sredinu, za zajednicu i da učinimo puno ovoj djeci da nekako sretno odrastaju. A mislim da im je danas teže nego ikada ovim generacijama uopće da se čuvaju svoje ljubavi, želje, strasti i da ih ipak još uvijek nekako potaknemo da to ne sve ne zaborave dok ne prođe cijelo ovo vrijeme. Osim što je glumica i dramska pedagoginja, Marina je i vrsna lutkarica, zaposlena u zagrebačkom kazalištu Lutaka, gdje sa kolegama svakodnevno uveseljava mnoge mališane. Svim lutkarima i mojim kolegama čestitam Svjetski dan lutkarstva, koji će se slaviti sutra, u stvari 21. ožujka. Dakle, u ožujku imamo tri slavlja kazališta. Jedno je Svjetski dan kazališta za djecu i mlade, koji se slavi 23. Drugi je 21. Svjetski dan lutkarstva i imamo još Svjetski dan kazališta, mislim da je 27.3. Polaznici dramskog studija kroz rad i igru uče surađivati s drugom djecom. Oslobađaju se, vježbaju glas i govor, poboljšavaju fizičku koordinaciju, uče se disciplini, razvijaju maštu te dobivaju na samopouzdanju. Kazalište je nešto prekrasno, jednostavno dio života koji ne bi zamijenila ni za što drugo. Priključila sam se u kazalište prije nekoliko godina i ne bih promijenila tu životnu odluku ni za što drugo. Za svoju djecu i mlade kojima se kazalište čini zanimljivim, poručujem da se priključite, društvo je savršeno, voditelji su prekrasni i sve u svemu ovo je jedna obitelj više nego išta drugo. Običaj je da se na Međunarodni dan kazališta za djecu i mlade u kazališnim dvoranama širom svijeta publici prije predstave čitaju poruke koje su napisali kazališni umjetnici. Hrvatsku poruku ove godine napisala je kazališna redateljica Lea Anastazija Fleger, a za vas će ovim putem pročitati Nika Tomljenović, Jelena Glasovac i Rafael Anočić. Danas je veliki dan. Dan velikog slavlja, dan za sve mlade i velike ljubitelje kazališta. 20. ožujka svake godine obilježava se Svjetski dan kazališta za djecu i mlade. Na današnji dan sva kazališta za djecu i mlade u cijelom svijetu vesele se u suigri s najdivnijom publikom, njihovoj sreći, ushićenju, žamoru, snovima, mašti, čaroli, izmišljenim svjetovima, ozarenim licima, zadovoljstvima, zajedništvu i pričama. Mnogi autori koji se upuste u rad na predstavi za djecu suočavaju se s pitanjem kako napraviti predstavu koja će vam biti interesantna, bliska, zanimljiva, koju ćete sa zadovoljstvom pratiti, nakon koje ćete izaći prepuni dojmova. Izazov je raditi predstave za djecu. Zašto? Jer ste vi, djeco, najiskrenija publika. Draga djeco,
Upravo ste nam vi najvažnija inspiracija. Naš cilj je uvući vas u predivan, čaroban svijet kazališta. Želimo da kazalište postane neizostavan dio vašeg života. Nadamo se da će mnogi od vas postati novi glumci, redatelji, dramaturzi, koreografi, scenografi, kostimografi, ali i rekviziteri, majstori zvuka i svjetla. Svi mi koji smo na sceni, ali i naši tajni pomagači iza scene, zaljubili smo se u kazalište. Obožavamo se igrati. Kazalište nam omogućava da stvaramo nove svjetove, svjetove u koje postavljamo pravila po kojima se igramo. Nema kazališta bez igre. Štoviše, kazalište je vječna igra. Te naše čarobne igre bez vas, djeco, nema. Danas poruke o važnosti kazališne umjetnosti u životima djece i mladih putuju po cijelom svijetu, bez obzira na pandemiju i na ograničen broj publike u gledalištu. Dragi roditelji, djedovi, bake, profesori, povedite svako dijete u kazalište. Hvala.